dobro. Tema večerašnjeg predavanja je osnove vedskog znanja, polubogovi i demoni. Kada govorimo o polubogovima i demonima, možemo tu ići u jako velike detalje i dubioze. Međutim, pošto govorimo o osnovama vedskog znanja, govorit ćemo samo o osnovnim principima polubogova, odnosno božanske i demonske prirode. U Bhagavad Giti ima čitavo poglavlje koje govori o tome. Božanska i demonska priroda. I činjenica je da ova tema može baciti malo svjetla na naše razumijevanje zbog čega se nalazimo u ovom materijalnom svijetu. Što nas je dovelo ovdje, zašto smo još uvijek tu, je potrebno da budemo tu, jel smo mi došli ovdje s nekim višim ciljem ili nižim ciljem, čemu se tu radi. Da, krenemo sa definicijama. Božanska priroda, odnosno priroda onih koji su pod utjecajem božanske prirode, je karakterna osobina kroz koju osoba ima potrebu, veliku potrebu, slijediti Božje upute više nego slijediti samog sebe. To je božanska priroda. Reci. A kako možemo znati koje su božanske upute? Da, dobro, to ćemo sad, ali hoću reći, ovdje govorimo o samoj prirodi, znači imamo poriv za tim da slijedimo nešto iznad sebe, imamo poriv da da osoba samo traži autoritet u materijalnom svijetu, recimo da ne zna da postoji Bog, tražit će autoritet u materijalnom svijetu. I onda imamo onu drugu prirodu u kojoj imamo poriv i nagon, baš jaku želju, da slušamo isključivo sebe, odnosno svoj unutarnji glas, svoje potrebe, svoje planove, svoje želje, svoje ambicije, svoja vjerovanja, svoje emocije, svoje misli i tako dalje. Ta priroda se naziva bezbožna, odnosno demonska priroda. I kao što vidimo, mi u svom životu smo iskušali i jednu i drugu. Imali smo priliku iskušati kako je to kada imamo potrebu za nekim, da nas neko vodi. To u stvari imamo stalno. I potrebu od nekog traži savjet, utočište i tako dalje. Onda isto tako i svjesni smo toga da unutar našeg karaktera mi imamo itekako svoj tvrdoglavi dio koji želi raditi ono što je njega volja, odnosno što je mene volja. I ne vidimo u tome veliki problem. Demonska priroda se sastoji u tome da ne želimo slijediti viši autoritet i ne osjećamo krivnju zbog toga. To je poanta. Jedno je kada ne slijedimo Božje upute, ali nam je krivo zbog toga jer smo slabi i želimo to ispraviti, ali teško nam ide. To je također dio pobožne prirode. A demonska priroda se odnosi na to kada mi ne slijedimo nikoga nego sebe i mislimo to je sasvim u redu. Zapravo, demonska priroda se dalje još psihološki može vidjeti po simptomima otpora prema slijeđenju autoriteta. Znači, ljudi čak i u ovom materijalnom svijetu svoju demonsku prirodu pokazuju da ne žele nikoga slijediti. Imaju problem, veliki problem s tim da ih neko ispravlja, da ih neko vodi, da im neko daje savjete, da im neko daje kritiku. Vole živjeti na taj način da im nitko nije iznad glave, da im nitko nije autoritet, da im nitko ne može prići i reći radiš krivo, razmišljaš krivo, djeluješ krivo. Jer ako osoba nema autoritet iznad sebe, onda upravo to. Razmišljaš krivo, djeluješ krivo, govoriš krivo. Ako nam nitko to ne može reći, gdje je onda granica naših zlodjela, naših grijeha, našeg krivog usmjerenja? Onda nema granice, onda je samo pitanje koliko moći imamo u tom trenutku, kao što je Hitler, tek kad je dobio financijsku moć i podršku naroda je počeo raditi velika zlodjela. Jer nitko nije bio da mu kaže radiš krivo. I zapravo bili su ljudi tamo, ali nitko koga će on poslušati. I reći, ok, ja slušam te, aj kaži, da čujem šta je to krivo u fašizmu.
Bio je uvjeren da je to jedini put. Kao što mi smo uvjereni u takva uvjerenja stalno. Kada nešto radimo, neki posao, mislimo, a to je sad jedini, šta drugo da radim, to mi je sad jedini posao, to je sad jedino što mi se nudi, ovo je sad jedino ovo. Nisam imao drugog izbora, nemam drugog izbora, zbog ovoga ili zbog onoga. Uvjereni smo, to je jedini put. Osoba koja ima pobožni mentalitet, uvijek je otvorena. Ok, ovo sad ovako radim, ali možda može i bolje. Možda Bog ima neki drugi plan. Moguće je da se ovo promijeni, moguće je da ovo bude bolje, moguće je da shvatim da sam u krivu. Pobožna osoba uvijek ima na umu, moguće je da sam u krivu. To ne znači da stalno sumnja u sebe, u sve što razmišlja i sve što radi, već je otvorena da netko superioran dođe i kaže ovo se može i bolje napraviti. Ovo kako ti radiš zapravo nije skroz u redu. Demonska osoba odmah reagira, odnosno osoba pod utjecajem demonskog karaktera, odmah reagira na to sa otporom, dok pobožna osoba prima kritiku i sugestije otvorenih ruku, odnosno suočava se sa tim otvorenih ruku bez velikog otpora. Tako, to su neke od karakteristika tih dviju priroda. U materijalnom svijetu vlada demonska priroda. Demonska priroda, kad kažemo demonska priroda, ne mislimo nužno na želje za jedanjem tuđeg mesa, za mučenjem drugih osoba, za uništavanjem i paljanjem, za silovanjem i tako dalje. To, da su naučili tradicionalno ovdje da demonsko znači sotonsko da znači neka vrsta reptilijanskog demona koji se protivi Bogu i radi zastrašujuće stvari. Ne? To je dosta, da tako kažem, kartonistički prikaz tih bezbožnih, odnosno demonskih energija, što može biti tako, može neko biće imati takvo tijelo, ali to nije prikaz, nužno simbolički prikaz demonske prirode. Demonska priroda se simbolično prikazuje sa tim da čovjek slijedi samo sebe, da nema autoritet iznad sebe koji slijedi, koji će slijediti unatoč tome što njegov glas kaže ovo, njegova potreba kaže ono. Ako imamo autoritet koji je iznad nas, mi imamo predispozicije da razvijemo prirodu polubogova. Zašto kažemo polubog? Zato što nitko ne može biti Bog osim Boga. Sve ostalo, sva živa bića i sve pojave na ovom svijetu mogu samo biti polubog. Ne može nitko biti Bog. Polubog znači kao Bog, ali ne Bog. Polubog znači osoba, živo biće, duša koja ima jako veliku želju i nalazi veliko zadovoljstvo u tome da izvršava odredbe, naredbe iz svetih spisa. Danas naravno ne možemo govoriti o tome koji su sveti spisi ispravni, možemo samo ukratko reći. Osoba koja je pobožna, pobožna je zbog toga što ima zalihe, karmičke zalihe iz prošlog života, kao i bezbožne naše navike dolaze zbog naših grijeha u prošlom životu. Ako mi imamo tendenciju varati, lagati, kao što svi mi imamo, ta tendencija dolazi zbog nekih naših griješnih, pogrešnih dijela iz prošlog života. Ne samo da ćemo u ovom životu dobiti štapom po glavi od nekoga, jel, ili nečega, nego ćemo dalje imati tu tendenciju. To nije samo da mi dobivamo kaznu u ovom životu na griješna dijela iz prošlog, već također nam se tendencija da radimo griješna djela nastavlja i produbljuje. To je velika opasnost karme. Ne da ćemo dobiti po leđima, nego da ćemo imati želju, pojačanu želju da nastavimo s tim. To je problem kod karme. Ona nas zarazi sa sjemenom grijeha, koji onda u svakom životu raste. Grijeh, šta znači grijeh? Grijeh znači ne slijediti Božje upute. Vrlo jednostavno. Zašto je to grijeh? To je isto grijeh kao kad odemo na bankomat nakon što smo mjesec dana radili za plaću i onda izvadimo sve te novce i bacimo ih u rijeku. A? Zašto je to grijeh? Zato što se ti novci mogli iskoristiti za nešto dobro. Nisi morao sebe nahraniti, mogu si nekog drugog. Grijeh je
toliko energiju jednostavno baciti u ništa. Tako isto je grijeh ne slijediti Božje upute kada su one namijenjene za naš boljitak, za naše dobro. I dano nam je besplatno, ne moramo zaraditi njegove upute. Ne moramo prvo se kvalificirati da bi slijedili Boga. Slijeđenje Boga ispunjava sve kvalifikacije. On dođe i kaže, učini kako ti ja kažem, to je dobro za tebe. Ja sam stvorio ovaj svijet, ja znam kako on funkcionira i znam što je dobro, što nije dobro za tebe. I iz toga, evo ti sve te spise i slijedi ih, pa ćeš vidjeti kako ćeš dobiti dobre rezultate. No međutim, čovjek kaže, zašto bi joj koga slijedio? Ja želim biti slobodan. I to je glavno obilježje modernog svijeta. Potraga za slobodom. E sada, koji je sinonim za slobodu? To je zanimljivo. Da li netko od vas možda zna? Alane, aktiviraj se. A dobro, Alan zna. Sinonim za slobodu. Dajte jedan prijedlog. Šta je isto što i sloboda? Ali, dobro, neću ništa reći. Gle, u nekakvom idealnom slučaju, u idealnom smislu koji ne postoji nažalost u našem životu, bi to bila sreća. Sreća, sloboda jednako je sreća. Da, ali ne zapravo, nego to kad bi bila neka idealna. Da, ali zapravo, idemo ovako govoriti, kad govorimo o slobodi, pokušajmo zamisliti situaciju slobode. Čemu je ta situacija ekvivalentna? Pokušamo... Svoje voljnosti. Da radimo što hoćemo. Da radimo što hoćemo. Da. Ok, evo daću jedan primjer. Imamo pticu u kavezu, jel? Imamo kanarinca u kavezu. I sad ga pustimo na slobodu. Mm-hmm. Da li to znači da kanarinac na slobodi može raditi što hoće? On podliježe zakonima... Zakonima. Pitanje je, da li može raditi što god hoće? Može, naravno. Ne. Zašto ne bi mogao samo? Ne znači da ga mačka neće pojesti. Kanarinac u kavezu. Kanarinac u kavezu, pustimo ga van. Pustimo. Što to za njega znači obično? Sloboda možemo. Jel? Papige, jel? Kad imamo i onda ih pustimo iz kaveza van. Što to za njih znači uvijek? A zapravo nezaštićenost. Što? Nezaštićenost. Smrt. Onda sloboda, kad imamo znati. Ne, sloboda je isto, sinonim za slobodu je nezaštićenost. Majko Bože, je bistrička prvi put. E, da. A, zamisli, recimo da neki ljudi žele ubiti. I ti odeš u policiju da te ona zaštiti. Da. I sad tamo te oni stave u zatvor, jel, da te zaštite, i sad te puste na slobodu, ti više nisi pod njihovom zaštitom. Ja želim biti slobodan od policije. Jel to dobra izjava? Nikako. Jel kad si slobodan od policije, znači oni nemaju više veze s tobom. Slobodan znači nezaštićen. Naprimjer, u većkom društvu, u modernom društvu se naglašava sloboda ženska prava i ženske slobode. Sloboda žene da živi svoj život kako hoće. No međutim, vede kaže da to nije dobra ideja za žena. Jer onda žena više nije zaštićena. Naprimjer, žena je slobodna da ide vani kad god hoće. Je, ali onda je nitko ne može zaštititi ako je neko napadne. Ti si slobodna, na primjer, ići vani u srednoći se šetati po Maksimiru, kao i svaki drugi muškarac. No, međutim, kad te neko napadne, ko će te onda zaštititi? Ja. Tako da sloboda znači nezaštićenost. A mi još uvijek nemamo to upisano sebi u podsvijest. Da to je isto, jedno te isto. Da zapravo želja za slobodom je demonska. A to je jako teško za probutati. Zato što smo navikli tu riječ asocirati, ontološki asocirati sa srećom. A to nema veze sa srećom. Sloboda nema veze sa srećom. I ona sama po sebi ne znači ništa. Sloboda od čega? Ja želim biti slobodan. Od čega? Pa jednostavno želim biti slobodan. Od čega? Od gravitacije? Želiš biti slobodan od svojih eritrocita u krvi? Sigurno da ne. Onda od čega želiš biti slobodan? Sloboda sama po sebi nema smisao. A mi u materijalnom svijetu želimo biti slobodni od bilo kakvih zakona, od bilo kakvih stega, od bilo kakvih instrukcija ičijih i autoriteta. Ali što to znači biti slobodan stvarno? Slobodan od čega? Kao što Amerikanci često kažu, this is a free country. Ovo je slobodna zemlja. Onda bi ja njih dok sam tamo živio 10 godina sam ih pitao, slobodna od čega? Free from what? I onda oni ustupnu, niko im nije postavio to pitanje. Jel se smatra da aksiomatski sloboda znači nešto što je dobro, nešto što ti daje uživanje. Ja? Ali, na primjer, padobranac dok pada, dok je u slobodnom padu, on ne želi biti slobodan od padobrana.
Ja ne želim kad se najedem biti slobodan od probavnih kiselina. Pa ne, naravno. E onda šta ta sloboda znači? To nije apsolutni pojam. Ne možeš reći želim biti slobodan od, apsolutno od svega. Slobodan i od svjesnosti i od života. Mislim, i onda upadamo u klopku tu. Da mi zapravo ne znamo što znači sloboda. Sloboda je propaganda demona. Demonska propaganda koja u konačnici znači ti radiš što je tebe volja, što znači ti najbolje znaš, što znači ti si Bog. Ti si slobodan od posljedica svojih djelatnosti, možeš raditi što god te volja, kako miš možeš raditi što god te volja? Ne mogu se zaleti glavom od zidu. Dobit ću posljedice. Ne možeš, ali ćeš... Ali, ćeš, ali nisi slobodan od posljedica. Ne, ne, možeš ne, izvršavati ne, aktivnosti, ali ne možeš biti slobodan od njihovih posljedica. Ne, to isto kraj kaže Krišna Bhagavad Gita. Ja? Možeš ti djelovati kako hoćeš, ali onda imaš posljedice. A, e sad to je ta poanta. Kakve posljedice? Naprimjer, da sad ti, da sad neko izađe sad na prozor, ode da se zadere. Ja mrzim sve Hrvate, ili ja mrzim sve žene, ili ja mrzim sve Srbe, ili ja mrzim sve debele ljude, ili šta god, a ja sad izađem vani i kažem to. I mislim se, ok, šta može biti posljedica za to? Da neko sad kroz prozor vikne, ja mrzim tebe. A mi smo u krivu zapravo. To nije adekvatna posljedica. Mi kada djelujemo u materijalnom svijetu, mi zahvaćamo beskonačni niz živih bića, lančanim reakcijama. Samo tu vani sada mi ćemo sigurno povrijediti najmanje dvije ili tri osobe. Te dvije ili tri osobe će svoju tu povrijeđenost prenijeti na neke svoje bliže. A mi smo taj uzrok, to sam više puta objašnjavao, da je na taj način lančana reakcija beskonačna. Beskonačna. I stoga kolika je onda posljedica? Ogromna. Beskonačna. Za samo jednu akciju. U materijalnom svijetu u kojem postoji beskonačno puno živih bića, o kojima mi ovisimo, na primjer, naša psihologija ovisi o tome da ptice pjevaju svaki dan. Stabilnost naše psihologije. Kad mi ne bi čuli pjevati ptica, mi bi počeli psihološki nakon ne znam koliko vremena, ali sigurno nakon nekoliko mjeseci, godina dana, jednu sezonu, vjerojatno, kad ne bi čuli ptice, bi već počeli, nešto nam se počelo događati, a mi ne bi bili ni svjesni. Možda čak neka epidemija imunološka, neka virusna epidemija, zato što imunitet padne, jer nema dovoljno zaljevanja, nema dovoljno pravih vibracija koje treba, nema dovoljno zaljevanja našeg subtilnog tijela. Da ne čujemo viku djece i uopće da ne vidimo djecu na putu, kako bi to utisalo na naš? Da ne vidimo žene, da žene ne vide muškarce, da nema oblaka, da nema ljudi koji su asfaltirali ceste, koji su napravili zgrade, koji održavaju infrastrukturu. Mi smo dužni svima. Samim tim što se pojavimo u materijalnom svijetu, sama činjenica da vidimo oblike, da vidimo druga živa bića, da ja vidim dijete koje si ti odgojila, ja sam tebi dužan za ovaj pogled na dijete i radost koju dobivam kad vidim kako dijete veselo se igra, a vidi kako se djeca igraju, ja sad plati toj majci. Kako ćeš joj platiti? A? Ali uživao si u tome, kao što odeš u kino, odeš na koncert, uživao si u glazbi, kako ćeš platiti ticama, drugim ljudima, ženama koje su lijepo oblače, djeci koja su vesela i tako da. Kome ćemo to i kako ćemo to platiti? Jedna minuta boravka u materijalnom svijetu nas zadužuje zauvijek. To je pravo dužničko ropstvo. Jedini način da izbjegnemo posljedice naših djelovanja je da djelujemo prema instrukciji Boga. Jel, ako, kao general, ako on kaže vojniče, trebaš napraviti to, to i to, vojnik on, yes sir, zašto oni kažu yes sir? Zato što znaju da to nije njihova odgovornost onda više. Ako njegov narednik kaže da opere WC, nikomu ne može reći šta si opro WC. Opro sam WC, sam dobio instrukciju i that's it. On je na taj način skinuo sa sebe odgovornost. Ali ako ide to sam raditi, onda može, posebno u vojsci, recimo da meni pada na pamet, idem premjestiti ovaj tank ovdje, a ovaj ovdje da napravim više mjesta za... Sad ja nešto izmislim, jel? I sutra dan počne neka akcija i ništa nije kako treba i strada cijela četa i ko je kriv? Ja idiot. Zato što, ali ja sam... I onda ću reći generalu, a ja sam mislio da... A ja sam imao najbolje namjere. Metak u čelo, odmah, bum, po kratkom postupku. Sasvim slobodno da je usred rata, on me može... ustrijeliti tamo kao izdajicu. Ili me staviti u zatvor iz kojeg više dugo vremena neću izaći.
velike posljedice na cijelu tu vojnu, cijeli taj odred, što koliko god da je to, i cijeli rat, cijela jedna nacija može stradati. Nego i na obitelje tih ljudi koji su se... Ma mislim, neograničeno, da. Tako da mi moramo shvatiti, u materijalnom svijetu mi ne smijemo djelovati kako je nas volja. Ne smijemo biti slobodni. Mi trebamo tražiti Boga, molim te, ne daj mi da budem slobodan. Ja želim biti pod tvojom voljom. Neka bude volja tvoja, neka se stvari odvijaju onako kako ti želiš. Zašto? Jer ti znaš bolje. Da ja znam bolje, onda bi bilo po meni, ali ja ne znam bolje. Kristijane. Samo malo, to radi je ovako više pitanja, nije ovo diskusija, nego predavanje, tako da ono, prosti dan. Ja sam prvi put, da, sve ok. Ne možeš, slobodno možeš pitati, ovako digneš ruku ili čekaj kraj predavanja, pa onda... možeš. Ja sam prvi put. Jasno, ma nema uopće problema, mi smo ovdje jako liberalni, tako da... I to je ono, znači, u našu korist ide da ne slijedimo svoje želje. E sada, naš je strah u tome da, ali ako ne slijediš svoje želje, onda neću biti sretan. Ali tvoje želje nisu savršene. Nećeš biti sretan ako slijediš svoje želje. Naprimjer, Anastazija i ja se ne razumijemo ništa u automobile. Ali smo osvojili na lotu i sad idemo kupiti neki auto. Ali smo osvojili točno da kupimo neki luksuzni auto. I odemo, ona i ja, dva to doma za auto i dođemo u trgovinu gdje se prodaje luksuzna auto. I sad ja nju pitam, koji ćeš? A ona meni kaže, onaj plavi tamo. Crveni. Ja kažem, zašto? Pa znaš što super mi ide uz ovu torbicu, imam još jednu jaknicu koja će super u kontrast ići, ok, koji ćeš ti? Ja bih onaj crni. I onda kupimo automobile, na osnovu čega? Na osnovu znanja o automobilima, o toj seriji automobila. Ne, na osnovu naše vlastite slobodne, slatke želje. Ispunili smo svoju želju, to je recept za sreću, zar ne? Da ispuniš svoju želju, da stvari budu onako kako ti hoćeš. To je onda super osjećaj, kupili smo auto koji smo mi htjeli. I onda nam naš mehaničar sutra dan kad nas vidi kaže, što si to kupio? Toj seriji su loše kočnice, ovoj seriji brzo motor ode. I mi ono... Oh, ne, da li je to sad naša želja? Da li je tvoja želja da imaš taj crveni auto? Ne, u momentu ti se on zgadi. Mm-hmm. Oh, ne mogu ga gledat više. Aha, šta onda znači tvoja želja? Kakva je to slobodna želja? I da li smo mi stvarno slobodni ikada? Jer ako nemam znanje, ja nisam, ako nemam savršeno znanje, ja nisam slobodan odabrati. Moj odabir nije slobodan, nego kakav? Koja je riječ? Ograničen ili uvjetovan? Uvjetovan. Tako je, nesavršen, odnosno uvjetovan. Uvjetovan je nesavršenstvom, uvjetovan je znanjem, odnosno neznanjem, i nije slobodan. Kako god da okrenemo, mi u materijalnom svijetu ne... Ja ne znam da li da sada sa autom izađem tu desno odmah na ilicu, ili da idem ovom cestom gore. Jer ne znam da li će možda neki pijani vozač u tom momentu naletiti i ubiti me. Ja idem na blef. Obično idemo vuda, stoga zato idemo vuda. A baš u tom momentu trama iskoči strašnica i ubijem. Kakva je to onda moja želja i moj odabir? Besmisleno. Zapravo, naša volja nas čini da robujemo. Naša volja. A kakva je naša volja? Ograničena. Uvjetovana. To trebamo zapamtiti. Naša volja nikad nije slobodna. Tko ima slobodnu volju? Onaj koji je slobodan. Je li tako? A koji je slobodan? Bog. Onaj koji je spoznao Boga također. Da, ali samo zato što je spoznao Boga. Ali njegova sloboda ovisi o Bogu. Stoga stvarno ko je slobodan? Jedino Bog. Mi smo svi drugi ovisni o njemu. Stoga, kada osoba ovisi o nekome koji je slobodan, ta osoba postaje slobodna. Kada neko ovisi, kad se preda nekome koji ima savršeno znanje, ta osoba sada ima savršeno znanje. Tako, kad malo dijete ponovi 2 plus 2 jednako je 4, malo dijete je u pravu, čak i ako ne zna što to znači. Ali je u pravu. Ako idemo tehnički gledat, malo dijete je u pravu. Ako malo dijete na kvizu kaže, odgovori koliko je 2 plus 2, odgovori kao papiga 4, ili neku drugu cifru, jel, šta god da je, da odgovori točno, točno, u pravu je. I dobiva nagradu, dobiva rezultate. Tako, demonska priroda je zapravo... glupost, neznanje. Jedini način da mi želimo jako slijediti sebe, jedini način da razvijemo tu demonsku prirodu kod sebe ili da je slijedimo, ili da je slijedimo tu i tamo, kao što to obično radimo, tu i tamo slijedimo pa dobijemo po glavi, ali zaboravimo zašto smo dobili po glavi, što smo to krivo napravili,
To je problem kod demonske prirode. Mi nećemo znati gdje smo napravili krivi korak. Kako ćeš se onda ispraviti? Kako ćeš naučiti iz svojih grešaka? Nećeš. Nećeš ništa naučiti niti iz grešaka, niti iz pravih poteza. Pravi potez će se dogoditi čisto slučajno, ono što bi se rekli karmički. Karma ti je da taj potez pravo napraviš, ali ti zapravo ne znaš šta si tu pravilno napravio. Isto kao i kod grešaka. To je demonska priroda. Nikad ništa ne učimo. Nikad ništa ne učimo. Samo zapravo osoba samo razvija još veću želju slijediti sebe. A, drugi su mi u krivu, ovo mi je u krivu, drugi put ću ja sebe slušati, sebe ja trebam slušati, a sebe se sluša ovako i onako. Koliko puta sam čuo riječ, na primjer, znao sam ja da on nije dobar muž za mene, nešto mi je govorilo, ili žena, da ona nije, nešto nije u redu s njom, ja? Znao sam, sad tek vidim da nije nakon 10 godina braka ili 3 godina veze to, a drugi put ću slušati sebe, a koga si onda slušao? Ko te natjerao da budeš tom osobom, nego ti sam, tvoja želja da uživaš. Mislio si da valjda će biti ok. A ko je to rekao, valjda će biti ok? Ko ti je rekao, promijenit će se on? Ili promijenit će se ona? Tvoj glas. To je ono što, tvoj glas, nije ti niko ušao u tebe i rekao. To je tvoj glas. I sad onda imamo shvaćaš, joj, nisam trebao taj glas slušati, drugi put ću slušati sebe. Kako besmisleno, kako mi totalno ne učimo. Kada vidimo da smo napravili grešku, nešto drugo je tome krivo. Nešto drugo je tome krivo. I onda šta radimo? Drugi put ću samo sebe slušati. Onda još više potonemo u to, u tu sebičnost, u taj demonizam. Da zapravo onda ničiji drugi savjet više nećemo poslušati. Ni malo. Nego još više tonemo u to, ja znam najbolje. I kad ja znam najbolje, do čega doguramo? Evo do čega je dogurala ova demonska civilizacija. Do autodestrukcije. Dakle, izradili smo sve planove, ostvarili sve planove i ciljeve za izgradnju društva koje je sposobno za brzu i efikasnu autodestrukciju. To je ono jedino što mi radimo efikasno. Kad malo bolje pogledamo, koliko ste puta u trgovini došli i ona prodavačica se muči sa onim skenerom i neće i ne vidi i potroši minutu 1,60 sekundi umjesto da potroši 1 sekundu. A prije smo znali točno, čik, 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 šling, 3 sekunde na svaki proizvod, 4 i daci, a ovdje sad više ne znaš. Koliko puta ja njima kažem, bilo mi u pošti, ja kažem, nakon što se namuče dobro i živcira, ja kažem, kako nam je lijepo s kompjuterima, koja sreća da imamo kompjutere, onda one okreću očima, joj, ne spomeni mi. Baš, ono, ljudi kažu, uopće nije lakše. Uopće nije lakše. Ništa nije lakše. Kome je lakše? To je pitanje. Nekome je lakše, ali sigurno ne ljudima koji to koriste. Sve što god smo izmislili u ovom modernom dobu, u zadnjih 100 godina, nam je pogoršalo životne uvjete. Svaka tehnologija, svako rješenje je donijelo nove posljedice. Možda ne odmah, ali u roku od 3 godine, 5 godina, 10 godina, vidimo, joj, nismo trebali. Siguran sam da oni u Fukushimi da su shvatili koji su greško napravili to što su imali jeftinu struju cijelo vrijeme. Jeftina struja 20-30 godina i onda tisuće i tisuće, stotine, milijone ljudi bivaju uništenosti. Zdravlje im se uništi. Pa ja radije ću živjeti bez struje nego da mi se zdravlje uništi s nekom radijacijom. Dakle, to je način razmišljanja. Demonski način razmišljanja je zapravo pogrešan način razmišljanja. To nije samo način razmišljanja, ja ću sad drugima vaditi oči, ja ću sad ići paliti sela i tako dalje. To je konačno ludilo demonskog karaktera. To je ono gdje demon završava, konačno u sukobu sa cijelom svojom okolinom. I naravno sa samim sobom. A u stvari, demonski karakter je uvijek u sukobu sa samim sobom. Zašto je demonski karakter u sukobu sa samim sobom? Zato što misli da je slobodan, ali nikad nije siguran što stvarno treba odabrati. Nikad stvarno, mi kad razmišljamo na demonski način, kad mislimo ja ću slijediti sebe, to je najgore, zato što mi zapravo nikad nećemo znati šta je dobro, a šta je loš, reci. A šta je s intuicijom? Intuicija, prema definiciji, je glas iz podsvijesti, kad je podsvijest oslobođena svih trauma. Onaj glas koji nam dolazi iz podsvijesti, dok još uvijek imamo traume, se zove instinkt. Intuicija je vođena ljubavlju, ne strahom. Instinkt je vođen strahom. To znači,
više onaj osjećaj, moram ovo napraviti da bi sebe zaštitio. Moram ovo napraviti jer u protivnom mi prijeti ovo. Bolje da napravim ovo da mi se ne bi ovo dogodilo. To je instinkt. Instinkt je potreban u materijalnom svijetu za preživljavanje. Majčinski instinkt, životinski instinkt, očevi imaju svoj instinkt, ratnički instinkt, lovački instinkt, vrtlarski instinkt. Svi imaju neke, ali to su vodilje iz straha da se ne bi nešto dogodilo. Ratnički instinkt, recimo vrtlar će reći joj neću ovdje posaditi, zašto? Jer će mi, imam osjećaj da će mi uvenuti biljke ovdje. Aha, znači zbog straha, mora to biti neki strašni strah, ali neki strah za gubitkom ili porazom ili patnjom, glas kaže učini ovo ili ono, ali takav glas, glas instinkta nije uvijek u pravu. Kao što vidimo, životinje unatoč svom instinktu preživljavanja ne prežive, odnosno bivaju ubijene, lovac ih uhvati. Inače, kad bi instinkt bio savršen, niko ne bi imao ručak danas, ni sutra, ni nikad više. Niko od životinja. I čovjek nije namijenjen da ima instinkte, ali ih ima dok ne doživi samospoznaju. Tek kad očisti svoj um skroz, svoju podsvijest od štitova, ovih trauma i svega onoga što si vidjela na seminaru, da, tek onda možemo govoriti da te vodi Bog iznutra, nadduša, paramatma, super soul. Onda nas Bog vodi, zapravo On cijelo vrijeme nama govori što trebamo raditi, ali mi zbog te buke, trauma i strahova ne čujemo zapravo njegov glas, nego slušamo ono svoj glas straha. Ja? Reci. Dok mi slušamo taj glas straha, ili dalje nas Bog vodi? Da, u konačnici On je kontrolor, ali On ti daje da čuješ taj glas, ili ti želiš čuti taj glas. Ali On sve omogućuje, da, On sve omogućuje. U konačnici On sve omogućuje, svi zakoni ovise o njemu, znaš, ne može tebe ego prevariti da Bog ne odobri da te ego prevari, ali On neće odobri da te ego prevari ako ti ne želiš da te ego prevari. Ako ti želiš da te ego prevari, onda će On odobriti to. Ako želiš da te neki čovjek prevari, zato se kaže u ovom svijetu ljudi se dijele na dvije kategorije, prevaranti i oni koji žele biti prevarani. Oni koji žele biti prevarani traže prevarante. Naprimjer, ja želim kupiti kvalitetnu robu za što manje novaca. Želiš biti prevaren? Ne, ali zapravo on na svjesnom nivou ne želi biti prevaren. On želi zapravo, šta on želi? Kad mi kažemo da želimo kupiti kvalitetnu robu za jako malo novaca, šta mi želimo? Prevariti. Mi želimo prevariti. Mi želimo prevariti koga god tamo, prodavača i to sve skupa. Ja? I onda na koga naiđemo? Na prevaranta koji će reći, ovo ti je kvalitetna roba, za malu cijenu. On vidi budala, hoće kvalitetnu robu za malo para. Idem budali, pošto je budala, idem ga prevariti. I onda će budala doći i hvaliti se svima, vidiš to. To je isto lažni ego. To je sve lažni ego. Prevarant. Da. Laž. Glavno obilježje lažnog ega je laž. Neistina. Znači, sve što god ti govori nije točno ili nije skroz točno, ali nije skroz točno isto što i nije točno. Da. Tako da, reci. Znači, sad smo jednu stvar utvrdili, da je intuicija zapravo nešto jako, jako pozitivno. To je nešto što trebamo hvatati, ko pijan plota se trebamo toga hvatati. To isto i moje mišljenje, najljubljivije. Ali zato treba duhovni proces, zato trebamo proći kroz čitav jedan proces da bi očistili svoj podsvijest. Očistiti svoj podsvijest znači nemati više nikakvih strahova. Znači doživljavati sebe kao vječnu dušu. To znači ništa ti više nije prijetnja, nema nikakvih trauma više. Ali to se može postići. To se mora postići. To je namijenjeno, to je namijenjeno za ljudska bića, to i mi ovdje radimo. Duhovni proces inače znači djelovati na taj način da služimo Boga u skladu s tim kako On propisuje. Te stvari u Vedama. Ajde, inače u svakom svetom spisu, u Koranu i u Bibliji. Ja proučavam Bibliju već stvarno dugi niz godina, dobro, mi se sad prvi put vidimo, pa ništa ne znaš o meni. Stvarno sam zaljubljenik Biblije. Zaljubljenica sam Biblije. Novog Zavjeta. Moram biti sasvim precizna, stare mi ne. Nek, znaš ono, nek te Bog prokle ovo, ono, da. Ništa se meni taj Bog stano zavjeta ne sviđa, ali da, meni nije. Ali i nikako se ne mogu prisiliti na sve te proroke, ali zato mi je Novi Zavjet prekrasan. Da, pa kad bi slijedili Isusove zakone, zapravo, evo rečite ovako, striktni sljedbenici vedske mudrosti, posebno ovog dijela vajšnavizma, to je znači obožavanje Višnova je vajšnavizam.
kad pročitaju Isusova uputa, kad pročitamo Isusove upute, njegove riječi i tako dalje, mi gledamo, pa mi ovo slijedimo već. Mi se u onom smislu osjećamo se njegovim učenicima, kompletno. To naše nenasilje i odnos prema drugim živim bićima, naše razmišljanja i odnosa prema materijalnom svijetu, inače, kao nešto čemu gdje mi ne pripadamo, mi trebamo ići u duhovni svijet. To kompletno odgovara svim kršćanskim tradicijama i islamskim također. Ja? Ako osoba zvuči, razmišlja i djeluje na način kao osoba koja odlazi iz ovog svijeta i raduje se tome, a automatski je Bogu draga. Jer u svakom svijetu spisu je Bog rekao, ovo nije svijet za tebe. Ovo je privremeni svijet, ovo je svijet tijela, svijet smrti. Trebaš odavde izaći i otići u moje vječno kraljevstvo. Znači, nebesko kraljevstvo, odnosno kraljevstvo Bože, odnosno u Vedama se to kaže duhovni svijet. Sasvim sve jedno, da. I stoga jedini način da se to postigne je da slijedimo njegove upute, zato što nije stvar u tome zato što on hoće biti glavni, on već je glavni, on ne treba nas da ga slijedimo da bi on bio glavni, već je to dobro za nas. Mi ćemo s tim postići sreću. Prava sreća dolazi kao, na primjer, ako recimo da dobiješ na loto, ono što smo govorili, što bi bilo najpametnije prvo napraviti? Unajmiti dobrog savjetnika, financijskog savjetnika koji će ti savjetovati što napraviti s tim novcima. Dobro, pod uvjetom da ih ima, jel? Dobrog savjetnika, jednom platiti od tih novca, odmah odvojiti prvo savjetnika, što da radim sa svojim novcima. Ne? Prvi savjet je traži savjetnika. Dalje, on će ti sve reći dalje. Tako u duhovnom životu, prvi savjet je nađi učitelja. Zašto? Da bi ti on mogao interpretirati riječ Božju. Mi nemamo drugog izbora. Inače ćemo je mi interpretirati. A odakle nama kvalifikacija da to radimo? I ko će nam reći da li to pravilno radimo? Zato trebamo imati učitelja. Mi smo tu ovisni. Mi smo ovisni da nađemo učitelja. Što ako nas učitelj prevari? Traži drugoga. Jer nam nema druge. Nema nam treće zapravo. Mi moramo naći kvalitetnog učitelja. I kad ga jednom nađemo, onda smo na pravom putu. Život za životom, onda smo na pravom putu. Tako da je, čemu služi učitelj? Učitelj će nam objasniti što Bog govori. I način na koji učitelj objašnjava, ne smije se, tako Vede kaže, znači kad nađemo učitelja, on ne može govoriti što god je njega volja. On je isto učenik nečim. Tako, učeničko nasljeđe mora biti tu implementirano, da mi znamo da naš učitelj je isto samo sluga i učenik svog učitelja, a on je bio, jel, to su već prošle osobe. I svi oni govore istu filozofiju, svi oni propovijedaju na isti način. Da se to ne razlikuje od onoga što piše u knjizi, da se to ne razlikuje od onoga što druge svete osobe, njegovi učitelji, njegovi kolege, da tako kažem, jel? Ne mogu oni svi govoriti drugčije, a moj učitelj samo govori ovako, to mi je već sumnjivo. Treba biti u liniji, treba biti u liniji tog učeničkog nasljeđa. I onda možemo biti sigurni, barem donekle, da slijedimo stvarno riječ Božju. Kako stvarno biti siguran, vidjet ćemo u svom praktičnom životu. Prava sreća, prava sigurnost, osjećaj vječnosti, osjećaj povjerenja i ljubavi i potreba za davanjem, za predajom, vidjet ćemo po tome da li smo na pravom putu ili nismo. Drugčije, nema tog certifikata, ne dajmo se prevariti, ne može nam niko dati certifikat, ovo je jedini pravi put. Niko to ne može dati. Niko to ne može znati. A? Mi smo prepušteni sami sebi da tražimo učitelja i jedan će nas prevariti, drugi će nas šutnuti, treći će nas prihvatiti. Mi ne možemo znati koje je pravo. Neko kaže, kako ti znaš da je to pravo? Ja znam za sebe, ali ne mogu znati za tebe. Moraš isprobati, moraš ti vidjeti da bi znao. I onda osoba koja na taj način djeluje u životu, znači uvijek traži učitelja, uvijek traži vodstvo, uvijek traži savjet, se nalazi pod utjecajem pobožne prirode, znači spada u grupu, da tako kažem, karaktera polubogova. Dok osoba koja želi slijediti sebe, koja se zapravo boji slijediti Božji zavjet, smatra se da se nalazi u kategoriji živih bića koji su pod utjecajem demonske prirode. Pod utjecajem. Duša je uvijek pod utjecajem samo. Ni jedno ni drugo stvarno, zapravo, ako ćemo gledati, duša ima karakter Boga, ne? Jer od Boga dolazi. Ali je duša nije istovjetna Bogu, zato što duša može pasti pod ovaj drugi utjecaj, Bog ne može. Bog ne može pasti pod utjecaj materijalne prirode.
Bog ne može popasti pod utjecaj sebičnosti i ljutnje i tako dalje. Bog je izvor tih energija, on je gospodar sviju njih. Mi možemo. To je naša razlika. Zato možemo biti pod utjecajem demonske ili božanske prirode. Mi bi trebali odabrati božansku zato što ćemo jedino s njom naći onu pravu sreću. Sa demonskom prirodom mi nalazimo privremenu sreću. Ona sreća koja dolazi, aha, I did it my way. Ja sam učinio to na svoj način. Aha, ja ću ovo napraviti kako je mene volja. Ja radim što je mene volja. Koliko traje ta sreća? Koliko stvarno ta sreća može trajati? To su kratkotrajne privremene sreće koje imaju svoj početak, vrhunac i kraj. Takvu sreću nitko od nas ne traži. Mi svi tražimo trajnu sreću. Ali demonska priroda osigurava isključivo takvu vrstu sreće i osigurava da razvijemo želju da se ponovno i ponovno rađamo u materijalnom svijetu, u materijalnim tijelima. A ne da idemo ka tome da se oslobodimo od ovog materijalnog svijeta. To je, dakle, razlika u toj prirodi. Pobožna osoba uvijek sebe smatra inferiornom. Ja sam samo sluga Božji. Ja sam samo učenik. Ja sam samo sluga. Ja sam samo pokorni sljedbenik. A demonska osoba uvijek ističe sebe. Ja, drugi su podam, ja imam ovdje 20 radnika i ženu i djecu. Ja sam gazda, ja sam gospodar. Mene drugi slušaju, mene drugi slijede. I nalazi zadovoljstvo u tome. Pobožna osoba ne nalazi zadovoljstvo u tome. Čak i ako ima velike sljedbenike, to ne nalazi zadovoljstvo u tome. Nalazi zadovoljstvo u tome samo ako je s tim Bog zadovoljan. Onda ok, ono šta god. Pobožna osoba pita što će Boga zadovoljiti. Vedantisti uvijek kažu, a što bi Krišna zadovoljila? Šta Krišna želi? Zašto? Zato što smo se uvjerili da kad slijedimo ono što on želi, da mi prvi postanemo sretni. Mi smo ti koji odmah ubiramo plodove od toga. Stoga, ako ćemo biti stvarno sebični, ako ćemo stvarno misliti na sebe, onda bi trebali pitati Boga, kako da mislim na sebe? I onda nam on kaže, da bi mislio na sebe, da bi ti bio sretan. Radi to, to i to. I nemoj misliti da ti ja naređujem zato što meni tako paše. Ja ti dajem savjet, nema naredbe, Bog nikad ne daje naredbu. Kako god da pisalo u svetim spisima, ja mogu naslijediti njegove upute koliko god ja hoću, neće mi glava s ramena odletjeti. Stoga, to nisu naredbe, to su savjeti. To su uputstva za uporabu. I sama činjenica da ja ne moram nužno slijediti njegove upute i njegovu želju, govori o tome kakva je njegova želja. Bog nas voli. On želi da ga mi slijedimo samo ako mi to želimo. Ako ne želimo, radi kako ti hoćeš. Samo onda si odgovoran za svoje posljedice. Onda ti plaćaš račune, ne ja. Reci. Pa, Kristijane, ajmo ovako pretpostaviti. Da postoje osobe koje žele slijediti Boga. Naime, pretpostavimo. Sigurno takve osobe. Da, da. I koje su svjesne da ga ne slijede, svjesne su svoje demonske prirode, svjesne su svega, ali žele slijediti Boga. Da, imaju tu iskrenu želju, jel? Imaju. I to bi zapravo stvarno i radile. Uh-huh. Da imaju upute. Uh-huh. Drago, meni trebaju upute. Tako, da. Znači, demonska priroda, demonska priroda zbog neznanja, jel? Iz ono, uzmi konzervu u lijevu ruku, pa onda uzmi desnu, pa očarafi. Ja naprosto volim taj pristup. Mm-hmm. Korak po korak, da. Da, ja ne smatram se. Dobro, šta je sa tim ljudima, jel? Koji bi htjeli, a ne moram. Nama svima trebaju upute. Ok, odgovor je ovakav. Svaka duša želi Bogu. Svaka duša. I Hitler je htio Boga. Znaš, ali nije znao kako. Upravo to, zbog neznanja uzrokuje demonsku prirodu. Kad mi znali koliko je dobro slijediti Boga, niko od nas ne bi bio demon, to bi bilo demode kompletno, razumiješ? E sad, šta je s onima koji stvarno žele, a nemaju upute? Zapravo, ti ljudi još uvijek ne žele dovoljno, zato nemaju upute. Kada je učenik spreman, učitelj se pojavi, znanje dođe. Nažalost, to je tako. Koliko god da osoba izgledala iskrena, ali zapravo nije. Ono što ljudi žele u ovom svijetu, žele manje patiti. To je to. To je to. Ne žele nužno Boga. Mi zapravo niko ovdje ne želimo Boga. Mi želimo biti sretni. Ja. Ali mi ne znamo da ta sreća dolazi od Boga. Da je Bog ta sreća. Da je to naš cilj pravi. Mi to ne znamo. Zašto ne znamo? To je jedina sreća od da, Boga. Onda da. Ja zapravo želim Boga. Tako je, svi mi. Sebičnosti želim biti sretni. Kažem, i Hitler je htio Boga, ali nije znao
da on ja njega želi. Ja želim znati, ja želim biti. E, okej, zato si sad tu. Sad znaš da postoji znanje, vidiš, sad si ti gotovo je sad, više nema nazad. Ti znaš da postoji znanje, odnosno ja ti govorim. Vede tvrde da imaju svo znanje koje je potrebno za nas, duše u ovom tijelu, da spoznamo Boga, da ga razumijemo, da mu se predamo i da doživimo onaj vrhunac, odnosno ne postoji tako nešto, ali ono neograničeno zadovoljstvo koje tražimo. Znači, postoji. Neko će reći, ali ne postoji takvo znanje o Bogu. Zato sam ja ateista, zato što niko ne može znati Boga. To će reći agnostici. Možda Boga ima, možda nema, niko to ne može znati. Nije istina. Evo, vede, kažu, mi znamo. E, ali onda smo mi nitkovi. I onda kažemo, a ne, ja to neću slijediti. E, pa vidiš, znanje ti se nudi, a ti nećeš. Za one koji još ne znaju da to postoji, zapravo je činjenica još nisu spremni. Da dobiju znanje prije vremena, na što bi napravili, bilo bi im too much i odbili bi ga i onda bi razvili averziju prema tome. Znaš, mislili bi to nije za mene. Bolje da ne dobiješ znanje dok nisi skroz spremna. A obično spremnost znači kad ti patnje izlazi na nos i na uši i na... Znaš, kad ćeš instrukcije veda prihvatiti sa ono, da, slažem se, istina, baš ćeš ono vidjeti, je istina. Dok god osoba misli da je sretna u ovom svijetu, neće uzimati instrukcije Boga za ozbiljno. Jer Božje instrukcije se sastoje od upozorenja, ovo je svijet smrti, prolaznosti, patnje, gubitka. Nećeš dugo biti ovdje, sve ćeš izgubiti, to je ono što je činjenica. A može zvučati malo pesimistično, kao obeshrabrujuće, ali to je ono što je istina. E sad, ljudi koji žele biti sretni u materijalnom svijetu, ne žele čuti tu istinu. Ne žele čuti da ovo nije stvarno tvoje tijelo, to nisi stvarno ti, to nije tvoja majka, to nije tvoja žena, to nije tvoja ruka, to nisu tvoje genitalije, ništa od toga nije tvoje, nemaš pravo ništa od toga svojatati, to sve pripada Bogu. E, a u ovom materijalnom svijetu mi to ne želimo čuti. Jer ako želiš biti sretan, doslovno to znači zarediti se, predati se Bogu skroz, odustati od svojih materijalnih koncepcija, planova, agende itd. Mi to ne želimo. Mislim, ako odustane od toga, neće biti sretan. To je to neznanje. I zato nismo spremni. I onda život za životom prolazimo kroz razne vrste i oblike patnji, dok nam u podsvijesti ne dođe ono jasno uvjerenje, ovdje nema sreće. Kad to dođe i u podsvijesti, ne u svijesti, niko to u svijesti neće skroz reći, kad to iz podsvijesti dođe onaj osjećaj ono besmislenosti ovog života i ovog postojanja u ovom materijalnom svijetu i svega, i onog pitanja, Bože, koji je smisao, šta ovdje radim? E, onda on šalje. Pa ja već 30 godina znam da makar mi je život bio, zamislio o apsurdne, život mi je bio izuzetno dobar. Da. Strašno, istinito. Dakle, izuzetno ugodan, da. Lagodan, dobar, bogat. Kad usporediš sa drugima oko sebe. Naravno, samo kroz relativno slova, naravno. Reći, da. Ali nevjerojatno, uvijek sam znala da to nije to. To nije dakle, to. Sam znala. To znači da si u prošlom životu i prošlom se nagutala patnje, u ovom životu sad više nemaš toliko možda lošu karmu jer si ispucala u prošlom. Sad ja špekuliram, recimo to tako obično ide. Istrošila si dosta loše karme i sad ti u ovom životu karma materijalna da ne patiš toliko, ali sjeme onoga, znaš, one impresije da je život besmislen, što praktično ti sad možeš, a ja ne znam odakle meni ta ideja, znaš, ono, da nema sreće stvarno u ovome svemu, iako imam svu sreću materijalnog svijeta, recimo, ja ne nalazim u njoj ukus. Zašto je to? Zato što ti si izbrisao kroz živote. I sad ti se moraš baviti duhovnim životom, inače ćeš materijalnom svijetu samo propasti. Samo se možeš degradirati. Odbavim se koliko sam onak laički, samo uko... Da, jasno. Koji svi mi, tako mi svi krećemo dok ne dođemo do učitelja. Učitelj nam da onda sistematsko sustavno znanje i kaže sad ovo slijedi. E, ali onda učitelj traži. Hoćeš biti učenik, onda će učitelj tražiti određeno slijeđenje. Ma, prošla sam ja nekoliko ozbiljnih učitelja koji još uvijek naravno volim i... Ali, znaš što me užasno boni u tom... reći duhovno, znači, joj, hvala Bogu, da s nekim mogu o tome pričati, sad bi se rasplakala. Baš sam sretna, znaš. Mislim, idem ja i na druga predavanja i na... I sretna jesam, ali kad s nekim mogu pričati o Bogu, reći Bogu, kak je to lijepo. Znaš što mene najviše buni u tom duhovno? Evo, recimo, moj učitelj još uvijek je Saj Babane. I on stvarno prekrasne stvari kaže, ljubav. Mislim, sve to ja razumijem i to ja prihvaćam. Ali daj mi malo konkretiziraj mi tu, kužiš, imaš pravo. Konzervu i otvarač,
Daj mi na konkretnim primjerima, šta to znači da ja znam da je to ljubav? Da, da. Razumiješ. Definiraj mi. Kad Isus kaže, dobro sad, naravno, bilo je tu i puno prevoda Biblije, i puno tu i bilo svega, i brisanja Biblije, to sve znamo, jel? Pa jednom papi nije pasala ovo, a pa se onda prepisivala, pa se ispuštalo, pa se... Tako da ne znamo na kraju šta je, šta je šta, originalno ostalo od Isusa. Ali isto kad on kaže, zapovijed vam dam, to sam tek sad, pazi, cijeli život to čitam i slušam. I tek prijedno, dva tjedna, tri, sam prvi put u životu čula, zapovijed. Dakle, ne možeš ovako ili onako, daj vam zapovijed. Volite jedan drugo kao što sam ja ljubio vas. Ali u formi zapovijedi. Ja pa cijeli život čitam Bibliju, što kaže moj Demelo, vjerojatno se čitao Demela. Ako nisi, moraš to odmah pročitati jer bit ćeš jako sretan poslije i bit ćeš mi jako zahvalan. Ti si na informaciji, dobro. Kaže, cijeli život proučavam Bibliju preko cijelog Svetog pisma i nisam vidio, ljudi, ja to nisam vidio. Čitam Bibliju 30 godina i tek sad prije dva tjedna čitam zapovijed ljubavi. Ne hoćeš ili nećeš. Ne, možeš. Bilo bi dobro ili ne bi bilo dobro. Kad je zgodno, ako ili, stigneš. Da, ili ako te taj dan ne boli glava, i ako si se dobro istuširao, ako si dobro... Ako te osoba, ako ti osoba daje neko uživanje i sreću, onda da. E, da, nego baš zapovijed, ono, čvrsto. Evo, odgovor na tvoje pitanje, imaš... Ovdje imaš na pultu, ovdje imaš ova dva audio DVD-a, ovdje ćeš prvi dio i drugi dio. Na njima su moja predavanja, mislim da sam ti govorio o tome. Imaš naslova svih mogućih, ono, naslova koje pokrivaju sve ovo što nam treba na početku da pravilno razumijemo i sebe i naš odnos sa Bogom i Boga i tako da. Ima predavanje o tome šta je ljubav, je definicija ljubavi. A ljubav je, što znači voljeti. Voljeti ne znači imati ugodan osjećaj prema nečemu. To znači imati ugodan osjećaj, to je sve. Imati ugodan osjećaj znači uživati. Ali Hitler je isto imao ugodan osjećaj dok je palio Židove. Ja njega znam spomenuti kao ekstremni neki primjer. Ja, da se možemo i sami usporediti, pa i ja imam taj princip. I ja kad uživam, koja onda razlika između meni i Hitlera? Ovisi u čemu uživaš, jel? Ljubav nije samo osjećaj koji mi imamo za nešto što vidimo oko sebe, za neki podražaj. Jel? Ljubav je potreba za davanjem, koja je oslobođena potrebe za uzimanjem. Ne za primanjem, nego za uzimanjem. Znači, ja ću sad biti ljubazan prema tebi, ja ću sad tebi objasniti ova pitanja i sve, ali očekujem da onda daš nešto novaca na kraju. E, to nije ljubav, što je biznis. I u materijalnom svijetu mi imamo biznis. Zašto majka voli svoje dijete? Vrlo jednostavno, zato što je njeno. To je uvjet. To je ograničenje to. Majka neće na isti način voljeti svu djecu. To će se rijetko kada dogoditi, jel? Da neko ima takvu univerzalnu ljubav. Mi smo uvijek uvjetovani u materijalnom svijetu da volimo zbog nečega, zato što se nama nešto daje. Ti ćeš i moja leđa, pa ću ja tvoja. Ti budi fin prema meni, pa ću ja prema tebi. Ali ta bezuzročna ljubav znači davanje bez očekivanja ili bez uopće u glavi, zapravo osjećaj gađanja, da uopće mislim da mi se nešto vrati iz toga, već sam taj čin davanja je nagrada dovoljna za mene. U tome nalazim toliko zadovoljstva da ono još bolje kad mi ljudi ništa ne vrate. Ali ako mi vrate, ako mi oni žele dati ekstaze, ja ću primiti. Zašto? Da bi mogao opet dati. Tako, to je ta intenzivna želja, praktički fanatična želja, da damo drugima. E sad, prava ljubav isto treba biti prava. Što je najbolje dati ljudima? Plastične predmete, nuklearnu energiju, novac, seksualno zadovoljstvo, drogu, hranu. Šta je najbolje ljudima davati? I tako u ovom svijetu ćemo vidjeti kada osoba ima potrebu za davanjem hrane drugima, za davanjem znanja drugima. Smatramo je filantropa, humanista, heroje praktički. Ja? No međutim, to je sve spašavanje, što je Prabhupada, naš duhovni učitelj, osnivač ovog pokreta, on je rekao, to je sve spašavanje, to je lijepo, ali to je sve spašavanje kaputa utopljenika, a ne samog utopljenika. Danas nahraniš osobu, sutra je opet gladna. Tako, ono što je najbolje dati ljudima je Boga.
kroz znanje i kroz praksu, damo im Boga. I zato je prava ljubav zapravo propovjedanje Božjeg imena, Božje slave, znanja o Bogu. To je prava ljubav. Iako to za materialista neće izgledati, za njih je prava ljubav kad nekoga pomaziš, kad mu daš tjelesno zadovoljstvo, o, vidi kako se oni vole. Ja, to je materijalna ljubav i mi radimo razliku. Nije da je materijalna ljubav loša, nego nije superiorna. Ona je inferiorna duhovnoj ljubavi. Tako ću ja radije da mi neko govori o Bogu dok umirem, nego da mi spasi još jedan dan život. Ma pusti me, nek danas umiram, ali mi priča o Bogu. Nego da mi produžiš jedan dan, a da mi sutra nema ko pričati o Bogu. Jo, je, ili da mi produžiš još jedan dan, pa da mi pričaš nekakve stvari koje... Da, koje mi, da, produži mi još jedan dan ako ćeš mi pričati o Bogu. Produži mi onda život na beskonačno ako ću slušati o njemu. Ne? Tako da, to znači stvarno voljeti, to znači stvarno ljubav. Tako mi onda, ono što radimo je, biramo na koji način ćemo služiti Boga. Znači, biramo, odnosno ne biramo, ne gradimo po receptu. A to znači imati diskriminaciju. Ovako se Boga ne može služiti. Ovo je inferiorni način služenja Boga, ovo je superiorni način služenja Boga. Tako, služiti Boga kroz filantropske aktivnosti kao što je hranjenje gladnih, liječenje bolesnih, to je inferiorno. U redu je, lijepo je, ali to je inferiorno. Superiorno je služiti Boga tako da približavamo druge ljude Bogu, dajući im znanje o Bogu. Dajući im znanje o tome tko je Bog, što je Bog, kako ga služiti, kako mu se predati itd. Znanje o tome da ovaj svijet prolazan i da je duhovni svijet vječan, da je ovo tijelo prolazno, da je duša u tijelu, ono što mi stvarno jesmo, da je vječna. Dati znanje nekome o tome, ko će možda sutra napustiti tijelo, je najvrijednija stvar koju možemo dati, a svako od nas može još danas napustiti tijelo. Stoga je najvrijednija stvar u svakom momentu bilo kome dati. Pošto smo utjelovljeni i možemo napustiti tijelo u svakom momentu i ne znamo što nas čeka u idućem životu, najvrijednija stvar i najveća ljubav koju možemo pokazati je da mu damo nešto što će nas, da damo drugima nešto što će druge izbaviti iz vječnog kruga rađanja i umiranja. Da odu za uvijek u duhovni svijet, to je najveći poklon i to je jedino što se vrijedi dati ljudima. Tako, duhovni život znači naučiti kako ljudima davati Boga. Naučiti propovijedati na razne načine. Neko će propovijedati, recimo neki svećenik, monah će propovijedati samim tim što je možda izašao vani u javnost, lijepo obučeni, čisti, ono, kao monah, jeli, lijepo se ponaša. To je jedan način propovijedanja. Drugi način propovijedanja je kao što tu mi imamo, kuhamo hranu i našim prijateljima to onda dijelimo, odnosno oni nam daju neku donaciju za to. Je. Ali je ta hrana ponuđena, posvećena Bogu, posvećena hrana. Znači hrana u sebi ima Boga. Evo, mi se nadamo, jel? Da je Bog milostiv da uđe u tu hranu, da bi ljudi mogli kroz tu hranu duhovno napredovati. Onda radimo ova predavanja. Mi radimo ovdje i trudimo se, odvajamo novce da bi osigurali prostor gdje ljudi mogu doći i slušati o Bogu. To je služenje Boga. Printat knjige koje su o Bogu, distribuirati ih ljudima, prodavati ih ljudima, promovirati ovaj stil života koji Bog promovira, koji sam Krišna, jel, u Vedama. On sam kaže najbolje da živiš taj stil života. To će mene učiniti sretnim zato što će tebe učiniti sretnim. Ja. I to je ono što radimo. Polako odustajemo od loših navika, polako odustajemo od karakternih navika, od fizičkih navika, ali je jako važno s kim se družimo. Druženje je na početak u duhovnom životu. S kim si takav si. Stoga ako se družiš sa ljudima koji su predani Bogu, i ti ćeš razviti, odnosno svako da će razviti želju da se preda Bogu. I razvit će sposobnosti i znanje kako da se preda Bogu kad se družimo sa onima koji to već jesu. I ono što napravimo, mi vidimo ko je u našem neposrednom okruženju najviše duhovno napredan, ima najviše znanja i onda se spetljamo s takvim ljudima, napravimo ovako malo društvo i družimo se. Mislim, ima naš više, ovo je sada već ljeto došlo, pa onda ima manje ljudi, ali imamo mi našu, da ne kažem sljedbu, već to su naši prijatelji, krug prijatelja koji dolaze redovno na predavanja, pomažu nam u financiranju ovog prostora i da ovo dalje ide glatko, jel, sa što manje problema. I ovaj klub Super Soul služi tome isto da mi izgrađujemo duhovnu zajednicu, farmsku zajednicu kraj Virovitice, gdje onda može doći puno ljudi, ne samo doći posjetiti, nego živjeti u jednom prirodnom okruženju koji je najviše podobno za duhovni razvoj, jel, seoski način života je najpovoljniji za duhovni razvoj. Tako da, osoba bi trebala preuzeti svoju
na sebe teret misije, Božje misije i misije svog duhovnog učitelja. Misija mog duhovnog učitelja je distribuirati znanje o Bogu, o Krišni, o Vedama i otvoriti samodostatne farmske zajednice gdje će ljudi to prakticirati 24 sata na dan. I ja sam preuzeo na sebe i idem naokolo inspiriran ljude da mi pomognu u tome. Da vide, pokušavam sve ljude uvjeriti, da vide u tome nešto što je privlačno i za njih, da vide sebe isto u tome, da mi pomognu oko toga, da to ostvarimo. I na taj način, umjesto da mi svi idemo na to, da mi zaradimo novce, da svako od nas kupi sebi jahtu i da ima svoju ženu i svog muža i svoje uživanje i svoju kuću, mi idemo da udruženim snagama postignemo nešto što je za druge ljude. Ne za sebe, nešto što je dobro za druge ljude, ali stvarno dobro. Ne samo otvoriti školu, to je lijepo. Ne samo otvoriti bolnicu, to je super. Ne samo nahraniti gladne, nego zapravo pružiti mogućnost da osoba postane svjesna Boga, da postane samospoznata. To je najbolji način, znaš. Tako, I na taj način, onda kad to preuzmemo na sebe, taj teret misije, da takav slatki teret misije, onda smo na pravom putu, ali onda sve što radimo je u službu Boga. Znaš, kao recimo, idealno svećenik u crkvi koji živi, idealno bi bilo da sve što on radi da je u službi Boga. I on je na taj način spašen, zaštićen. Jer sve što radi je za Boga, ne za sebe. On dobije svoje osnovno, pojede, popije, ode na WC, tušira se, naveče spavanje, digne se, ali sve ostalo što radi je za Boga, ne za njega. Tako da mi ovdje pokušavamo ljude educirati upravo na tom pitanju. Kako da svi skupa, zajedno, da služimo Boga, da se u isto vrijeme družimo, da zadovoljimo svoje potrebe, ja? A da nije sebično, da ne završi se samo na zadovoljavanju naših potreba, nego da služimo Boga tako da radimo stvari kako On zapovjeda. Zapovjeda, sada opet tu riječ koristimo, ja? Kako On kaže. I da pomognemo drugima, da inspiriramo druge da se približe Bogu. Jer je rečeno jednog dana kad se vratimo u duhovni svijet, Bog će biti presretan da nas vidi, ali prvo što će napraviti će nam pogledati preko ramena da vidi ko je iza nas, koga smo doveli sa sobom. Ono, super što si mi došao, kog si još poveo sa sobom. Tako da bi trebali barem imati taj doživljaj, osjećaj da radimo stvari koje druge ljude inspiriraju da se približe Bogu. Znaš što ja mislim, Kristijane? Niko ne može drugima Boga približiti. Ako oni to ne žele, jel? Ne, to definitivno, ali ako nema već on tog Boga u sebi. Ali recimo da svako ima Boga u sebi. Da je, ali mora taj Bog biti probuđen. Zato tu ide želja. To Bogu kad sam ja sama još... Ti u oblacima nekim, da. Zato se rađamo u ovom materijalnom svijetu iznova, dok ne razvijemo želju da mu se predamo. Znači, kad se razvije želja, onda nas ništa ne spriječava više. Ali kako to sad... Druženje... Neko ima želju opet suđe, ali ne znam, nije nikad u životu pravo suđe. Moramo neko reći. Onda se treba družiti sa nekim... ko pere suđe svaki dan. Pa da. Ako želiš služiti Boga, druži se sa onim ko služi Boga svaki dan. A ko je to? Evo, mi smo ovdje. Vi svi služite Boga. To je jedino što radimo. Rudimo. To su sve naše aktivnosti, to je jedino što mi radimo. Da služimo Boga. Ba smo ono, predani tome non stop. Tako da ovdje s nama možeš se družiti kad god, to mi i služi ovaj klub. Ovo je kao recimo neki hram u malome. Sličice, tu je oltarić mali, znaš, ono sve nekako prekriveno, tu dijelimo znanje o zdravlju, o pravilnom djelovanju u materijalnom svijetu, ali na način na koji će nas dovesti do Boga, ne samo do zdravlja. Zdravlje nije cilj, nama zdravlje nije cilj. Meni je. Ne. Nama je duhovno zdravlje cilj. Ali gledaj, zdravlje... Možno mi je zdravlje. Je, ali zdravlje u materijalnom svijetu ne postoji. Pa ne bi ti držao sve ove seminare radi zdravlja u materijalnom svijetu. Ne postoji zdravlje. Ja držim ove seminare radi duhovnog zdravlja. Ja odmah kažem ljudima, nakon prve knjige, odmah na početku prve knjige, ja kažem koji su aksiomi. Duhovni život i odnos sa Bogom. Ali to način na koji ja propovijedam je kroz zdravlje. Znači, prezentiram ljudima, s ovim će vam biti bolje. I bude im bolje, ali ne zbog onoga što su oni mislili da će mi. Zato što mi sad, recimo, izlječim ti rame, i sad je dobro. Koliko će ti dugo biti dobro zbog toga? Mjesec dana, dok se ne navikneš. Do nove probleme. Iz toga pravog zdravlja nema, ali materijalni svijet promjenjiv. Ono što stalno imamo je konstantnu fluktuaciju, konstantnu promjenu.
pravo zdravlje je zdrav pristup, zdrav kut gledanja. To je pravo zdravlje. Naprimjer, ti možeš imati sad tumor na mozgu. Ako imaš krivi kut gledanja, taj tumor na mozgu će ti uzrokovati agoniju. Ako imaš pravi kut gledanja, taj tumor na mozgu ti može biti tvoje prosvjetljenje. Mhm. Evo ga, Bog me zove, ja sam spremna, sad ću se spremiti fino i odlazim sada, anyway, moram otići, sad je ovo vrijeme za mene i to ćete samo približiti Bogu. Kužiš? Bilo što, znači mi ne propovijedamo to da je zdravlje potrebno da bi se čovjek predao Bogu, zapravo bolest je potrebna da se čovjek preda Bogu. Patnja je potrebna da se čovjek preda Bogu, a zdravlje dolazi kad osoba to zasluži. Ja ovako kažem, Krišne, Krišna, ako ti misliš da je dobro za mene, da me boli nešto, da će me to opametiti, probuditi i približiti bliže sebi, onda udri, samo ti udri. Jer ja sam budala, ja bi najradije uživao, ali onda čim uživam, zaboravim na tebe. Izvalim se, sad mi je dobro, sad mi ništa ne treba i mi zaboravimo tu potrebu da nam Bog treba. Tako to je drugčiji malo pristup, to ne znači da vede kažu, ma ono, znaš, radi što hoćeš od svog tijela. Upravo suprotno. Baš nam daju instrukcije kako biti skoro zdrav, ali nam daju razlog zašto biti zdrav. To bi mogao služiti Boga i druge ljude, ne sebe. Ja? Tako, ako ćeš ti sa zdravljem i sa novcima i sa financijskom sigurnošću i svim tim samo postati još više demonski, samo misliti više na sebe, onda je bolje da te Bog sve to uzme. Tako mi razmišljamo. Ali ako ti postaneš jako pobožna, i postaneš jako predana Bogu, onda ti Bog može dati da kraljuješ cijelim svijetom. Ako ćeš ti to za njega upotrijebiti, ja vam tu moć. Da li je loše imati želje? Želje uvijek imamo, samo kakve želje za čim? Ako su želje sebične i odvajaju nas od Boga, onda su te želje loše. A želje treba pročistiti, kao na primjer, da li je nož loš? Nije. A da li je dobar? Pa dobar je. Nije, krivo si odgovorila. Kako? Pa ne možeš ručak skuhat bez noža. Da, ali ne možeš ni klati ljude bez noža. O, ne daj Bože, da. Okej. Okay. Dobar je, ovisi o tome kako je upravo to. Znači, tvoje zdravlje je dobro ako ga koristiš za služenje Boga i za svoj i tuđi duhovni napredak. Ako ga koristiš samo da bi u ovom materijalnom svijetu uživala i zaboravila na Boga, to je privremeno uživanje, ono nema pravu vrijednost, onda je bolje da se bolesno. Svačaš? Jer bolest nije stvarno bolest, to moja prva knjiga kaže. To je samo alarm da nešto krivo radiš. Bolest nije stvarno bolest. Tijelo je uvijek zdravo, kao što recimo ako je semafor crveno, ako je crveno na semaforu nećemo reći, a pokvaren je. Nije pokvaren, ali vidiš ja ne mogu sad ići dalje. Ne, to te on zaustavlja zato što u drugom smjeru je ljudi, on te zapravo spašava. A? Semafor nikad nije, čak i kad radi ono žuto ovako, šta on govori tada, oprezno vozi, to je sve. Ali on nije pokvaren, pokvaren je kad uopće ne radi. Tijelo je bolesno, stvarno pokvareno, kad je mrtvo. Dok god je duša u tijelu, tijelo služi da upozori dušu da nešto radi krivo. Da ima krivu percepciju. Ne samo da radi krivo, nego da ima krivu percepciju. I ako je to tako, ako mi to prihvatimo, onda je bolest super. To je alarm. To je super da ti usred noći alarm počne po kući, ako imaš vrijednosti u kući, umjetnine i zlato i novac. To znači da je neko ušao u kuću. Pa neka je mačka, nema veze, digni se, ugasi, pogledaj, znaš. A ne, mi hoćemo samo alarm ugasiti, bez da smo pogledali zbog čega se alarm upalio. Tako, to sve služi, sve bi trebalo služiti našem duhovnom napretku i zdravlje, i bolest, i sreća, i nesreća u materijalnom svijetu, i novci, i siromaštvo, i ljubav, i odbačenost, i samoća, i društvenost, sve to treba nas zapravo povezati s Bogom. Ako nije, ako nas ne povezuje s Bogom, onda je demonska priroda, onda nas odvaja od Boga. Ili jedno ili drugo. Okej, okay, ima još neko pitanje u vezi ove teme? Reci. Ima, u vezi božanske i demonske prirode. Dobro. Ali ne bih da se iko uvrijedi s mojim pitanjem. Dobro, reći slobodno. Prosto, neće se iko uvrijediti. Mene zanima, znači svako od nas ima božansku i demonsku. Da. Jel u redu onda, na primjer, da ja kažem vam, ako vidim u nekom demona, da ja kažem ja tebe ne volim. Mislim, u svom umu, da ja kažem ja tebe ne volim, ako vidim božansku prirodu, da ja kažem ja tebe volim. Da, to nije u redu, to je još uvijek tjelesni koncept razumijevanja. Nikad ne mrzimo griješnika, nego grijeh, zato što griješnik ne postoji. Uvijek trebaš reći duša je nevina.
Ona je pod utjecajem demonske, možeš reći, vidiš u nekom čovjeku, ono djeluje kao demon, a ono, mislim, praktički ko Sotona, znaš, ono baš je identificiran s njim, to je on. On. Recimo, najgori primjer neki, da vidiš osobu koja je baš zla, ono, ti trebaš reći, jadan čovjek, jadna ova duša, kako pati pod utjecajem demonske prirode. On je jednostavno pod tim utjecajem. To je sve, on nije to, on je pod tim utjecajem i treba imati, da, treba imati ono stav milostivosti u smislu makni se od njega. Zato osoba na duhovnom putu druži se sa onima koji su duhovno napredni, a ima poštovanje prema onima koji nisu jako duhovno napredni i izbjegava one koji su demonski. Izbjegava, znači držiš distancu od njih, to je sve. A ne suočavate se? Nikad, ne, nikad su ne. Sad, jako demonski ljudima se ne suočavate. To će i visoko napredna osoba na duhovnom putu isto to primjenje. Kad vidi da je neko jako, ono, nema, takvoj osobi nema spasa. A mislim, da bi duhovno napredao. Ko? Ja. Ja se trebam drugi s ljudima koji su ono... Duhovno napredni? Demonski. Ne, suprotno. Zašto? Ali... S kim si takav si, s toga se moraš prvo družiti sa osobama koje su pobožne. A druženje sa demonskim osobama će doći prirodno kasnije kad dovoljno napreduješ i ideš van i propovijedati. Ovako kao ja. Onda meni isto pristupe ljudi koji kažu ja ne vjerujem u Boga, ja ne vjerujem u Veda, ja mislim da je to sve izmijen, ja sam ateista i tako dalje. Znaš ono, ja volim jesti meso, demonske prirode. Ja onda njima mogu propovijedati jer oni meni priču, znaš, onda ja njima mogu propovijedati. A da ja sad idem u mesnicu govoriti onom mesaru, ne bi trebalo ovo raditi, on bi me izbacio van, ja ne bi imao nikakve... To nemamo pravo, da. Nemamo pravo na to, da. Ne treba uznemiravati ljude koji žele uživati. Uznemiravati u smislu doći i reći nisi u pravu, nemoj to raditi. Iako mi bakte, kao bakte, mi to i radimo. Idemo vani, pijamo Hare Krishna i to neke ljude uznemiri. Ali nećemo im doći i reći baci tu cigaretu, nemoj ovo raditi, znaš i tako dalje. Nego mi možemo djelovati više kao javno. Dođeš i onda propovijedaš, recimo dođeš i na zvučnik, kažeš Krishna je Bog. Imaš pravo na to, neko će biti s tim uznemiran, ali nisi nikome došao direktno, znaš. Zapravo je to jedna od uvreda prema svetom imenu. Propovijedati o slavama svetog imena, znači o duhovnim stvarima, ljudima koji su kompletni nevjernici, znači uopće ne žele to čuti. Nemoj im onda o tome propovijedati. Zašto? Zato što ćeš samo njih još više udaljiti od toga. Nećeš im napraviti uslugu. Njih pusti na miru, za njih će se pobrinuti karma. Jednog dana njima će doći, znaš, nakon tisuće života, nakon milion života, njima će doći, ono što mi kažemo, iz stražnice u glavu, da ono u ovom svijetu nema uživanja. Duša je vječna. Znaš, kad pogledaš nekoga tijelo, bilo koje biljke, životinje, shvati unutra je vječna duša, njoj ništa ne prijeti. Krišna će se za nju pobrinuti. A ja napravim koliko mogu, u skladu sa svojim sposobnostima. Kad bi imao velike sposobnosti, kad bi bio izuzetno napredna osoba, onda bi mogao i demona promijeniti u jednoj rečenici. Ali ti to ne možeš, ja to ne mogu, ne? I iz toga, treniraj se tako da to možeš, nek ti to bude cilj. Da svaku osobu koju sretneš, da je inspiriraš, da bude svjesnija Boga, da bude svjesnija Krišna, na neki način. Za to treba proći jako dugačak trening. Tako dobar trening da te niti jedna demonska osoba ne može uznemiriti. A kako ne imati strah od toga da preneseš nekom znanje? Da. Strah znači neznanje. Ne možeš imati strah ako imaš znanje. Stoga, prvo stekni znanje i strah će nastati. Znanje. Znači, što više znanja imamo, i to onog kojeg prakticiramo, pragmatičnog znanja, to strah sve više nestaje. Prvi simptom neznanja je strah. Kada duša zaboravi da je vječna, prvo što se javi je strah od smrti. I svi ostali strahovi dolaze od toga. A strah od smrti nije realan strah, zato što smrt za dušu ne postoji. Stoga je strah zapravo uzrok straha i iluzija. Kao što se bojimo konopca za koji mislimo da je zmija. Mislimo da je zmija, u stvari je konopac. Taj strah je tu prisutan, ali on nije zasnovan na realnosti, već na iluziji. Stoga je strah sam po sebi iluzoran. Strah sam po sebi je iluzija. Tako, kako se ne bojati? Pa, dok nemaš dovoljno znanja, bojat ćeš, imat ćeš strah. Morat ćeš podnijeti taj teret. A ako ne želiš taj teret, educira se. Teret patnje, teret straha, teret tjeskobe, teret nedostatka smisla života u potpunosti, sve će to biti tu dok ne dobijemo pravo znanje. I što više imamo znanja i prakse u tom znanju, to će više taj strah nestajati, više će nam se potvrđivati, ja, to je prava stvar. Reci. Ja sam
definicija savjesti. Savjest. Odakle dolazi savjest? Ja sam na početku rekao da nas upute, da slijedimo, ne slijedimo, nas upozori nešto da moramo slijediti. Da. Da. Savjest dolazi od Boga u srcu, znači od Paramatme, od nadduše u srcu dolazi savjest. Znači, kad te peče savjest, to ti Krišna direktno govori, Magarac znači, jedan. To je skoro na nivou intuicije. Intuicija, da. Savjest, intuicija, da. I što je osoba više kontaminirana, to će njena savjest biti lošija. Neće im, ono što je, ti nemaš savjest, ti nemaš savjest, grižu. Ima, ali ne za one stvari za koje bi trebalo imati. Ljudi se osjećaju krivima ako nekoga nisu opsovali koji ih je uvrijedio. Osjećaju grižnju savjesti i krivnju zato što nisu se nekome osvetili. To, ta savjest nije dobra. Ta savjest je kontaminirana traumama i lošim razumijevanjem. Tako da, intuicija je potrebna da bi imali pravu savjest. Savjest ti kaže što trebaš napraviti, to je isto što je intuicija, a intuicija dolazi direktno od Krišne. Ali to da više patnje nego... Šta? Ta komunikacija s Bogom da više patnje donosi, savjest donosi više patnje nego... Savjest, da više žrtvovanje, da tako kažem, materijalno svijetu. Isto, bila je jedna rečenica što nisi sad završila malo prije, da ne vidimo da sreća od Boga, jer... Ne vidimo da je... Sva sreća od Boga, jer... Koji je kontekst bio? U kontekstu bio da zapravo da tražimo sreću u svačemu, a zapravo sva sreća dolazi od Boga, a mi ne vidimo jer. Da, mi ne vidimo. Pa mislim, to je to. Što ne vidimo jer smo u Maji, jer Maja stvorila. Da, nemamo tu informaciju. Prvo ide informacija, pa onda ide znanje. Znanje i informacije su dvije različite stvari. Znanje je ona vrsta informacije koja nam mijenja naše ponašanje i razumijevanje i život. A sama informacija, mi možemo znati, a ne djelovati po tom pitanju. Kao što pušač zna da pušanje šteti, ali ne djeluje na način kao da je to znanje, već samo informacija. Informacija kad se aktivira u našoj krvi, kad mi počnemo prakticirati u našoj svijesti, onda postaje pravo znanje. Dakle, pošto nemamo znanje o tome kakav je Krišna, kakav je Bog, kakva je sreća koja dolazi kad se njemu predamo, kad odustanemo od materijalnog svijeta, nemamo znanje o tome. Prirodno da ćemo onda tražiti materijalnu sreću. Jednostavno, nemamo znanje. I zato... ćemo tražiti materijalnu sreću, pošto ne postoji recept za materijalnu sreću u materijalnom svijetu. Nekako je očito da svako treba tražiti materijalnu sreću onako kako svako od nas misli da treba. Ne? I onda od te potjere za materijalnom srećom, koja ne izgleda uopće demonska, pa mislim, svako želi biti sretan. Znaš, onda to je kao, svako želi biti sretan, što ima loše u tome? A šta ako je moja sreća to da ja pilam tvoju glavu na panju? Šta ako je to moja sreća? A ja, ne smiješ povrjeđivati druge. A dobro, slušanje tvoje glazbe mene povrjeđuje. Šta sad? Znaš, gotovi smo tu. Onda je naš. Onda zapravo prave sreće u materijalnom svijetu koja je univerzalna, ne postoji. I stoga ono što čini mene sretnim neće čini tebe sretnim. Zato univerzalna sreća u materijalnom svijetu ne postoji. Drugim riječima, znanje o sreći u materijalnom svijetu ne postoji. I stoga jedini način da mi dostignemo sreću je da vjerujemo da moramo sebe slijediti, da svako mora sebe slijediti. Ne postoji recept, stoga moraš ti sam pronaći sreću. I to razvija mentalitet sebičnosti, ja ću sam, za sebe, sam, ja. To znači odvajanje od Boga. Čim se duša odvaja od Boga, ona postaje slobodna od Boga, a sloboda, rekli smo, znači... nezaštićenost. Znači, niko ti ne može reći što trebaš napraviti. Ti i ja ćemo doći sa hrpu novaca i potrošiti ih na automobile koji nam neće donijeti sreću. Koji nam neće donijeti čak ni siguran put. Zašto? Jer nismo tražili savjet. Da smo zvali mehaničara sa sobom i dali mu samo 100 kuna da ode s nama na sat vremena, on bi odmah rekao ovaj. Ili bi rekao, od ove grupe koji god hoćeš, od ovih 20 automobila koji god hoćeš, ja? Opet je moj izbor, opet ja dobijem izbor. Na kraju uvijek vidimo da nam je Bog dopustio da mi napravimo odabir. Uvijek mi imamo odabir između ovog i onoga. Uvijek će to na kraju biti naša volja. Po Bogu, ali naš odabir. Reci. Da li u Vedama, obzirom da ja nisam nikad, jedno da sam čula za Vede, čula jesam naravno, ali ništa da li od toga, tako je nikad čitala, nikad ništa. Okay. Budeš. Da li u Vedama ima ta institucija milosti kao u kršćanstvu?
Institucija milosti. Milosti. Zašto institucija? Pa ja to tako u sebi nazivam. Dakle, ovako, iako, dakle, ukratko, na nekoliko mjesta kaže Isus, koliko nije pregovoreno, naravno moraš ti slušati određene zapovjedi da bi ti bio sretan ono što si ti pričao. Dakle, ne zbog njega, nego zbog tebe, ja? Ali u krajnjoj liniji nitko se neće spasiti osim po milosti. Znači, mm-hmm. Da, apsolutno. Mi to zovemo bezuzročna milost. Bez milosti nema ničeg. Znači, ja se mogu truditi, ja mogu mantrati, ja se mogu dizati kamenje, raditi jogu, mogu ovo, ono, mogu služiti ovdje u klubu, mogu propovijedati, ali ako nemam njegovu milost, ja neću napredovati, niti trunke. I u tome se sastoji položaj sluge. Da on uvijek zna da ovisi kompletno o svom gospodaru. Ako je gospodar milostiv, ja ću danas jesti. Ako je, čak neće reći da nije milostiv. U skladu s njegovom milošću ja danas jedem ili ne jedem. Njegova je milost da danas postim. Njegova je milost da danas jedem. Njegova je milost da danas neko došao na predavanje. Njegova je milost da nije nikog donio na predavanje. Uvijek je sve njegova milost. Njegova volja koju mi prihvaćamo kao apsolutno i dobro za nas. E sad i tu treba isto inteligencija biti. Znači, ako neko ovdje dođe i počne tući Alena ili tebe, i ja ću reći, ok, to je Božja volja, ja ne moram ništa po tom pitanju napraviti. Pa zato kažem, tu treba ta inteligencija gdje znamo razlučiti što je Božja milost. Božja milost uvijek zapravo znači prilika za tebe da u ovoj situaciji vjeruješ i djeluješ ispravno, to je ono što je milost. Znači, prilika koju nam Bog daje, a ne samo to, joj, dobio sam novce, to je milost. To ne mora biti milost uopće, to može biti tvoj pad. Joj, dobio sam ženu koju sam htio, i to uopće ne mora biti sreća za tebe. Čekaj, tek će se to pokazati. Ili, joj, dijete mi je umrlo, Bog mi nije milosti prema tebi, meni. E, čekaj, to će se tek pokazati. Možda će to baš učiniti, baš to, jedino to, taj događaj će od tebe učiniti pobožnu osobu. Onda je to Božja milost, to što ti je dijete poginulo, umrlo, što god dođe. Tako da, ja, upravo to. To je esencijalno, bez toga nema poniznost. I naša patnja je Božja milost. Ako to znamo, ako ne znamo, onda ništa nije milost zapravo. Ako nemamo pravo znanje, onda smo van Božje milosti. Kad osoba zna da Bog postoji, da je sve njegov akt, onda živi u njegovoj milosti. Razumije da je to sve Božja milost, jer će onda u svemu gledati, Bože, što mi ti želiš poručiti, što bi ja sad trebao napraviti, kako da budem bolji sluga. To samo to znanje, ti si već u milosti. Ne? Ali mi kažemo, mi se trudimo najbolje što možemo, ali molimo se za Krišnu milost. Krišna, evo ja te služim najbolje što mogu, molim te budi milosti prema meni. I to je to. A i što to znači? Šta god onda, ja ću prihvatiti kao milost prema meni. A da li se u vedama, odnosno po vedama, ne u vedama, nego po vedama, vi molite Bogu, Krišni, za nešto konkretno? Da, ali puštamo da on odluči, da. Ne da puštamo, nego sebi dajemo do znanja. Naprimjer, Bože, molim te, Krišna, daj nam, molim te, da platimo rentu ovaj mjesec. Ali neka bude volja tvoja, što ja znam koji ti plan imaš, ja ću slijediti ono što. Ako nam ne daš rentu, ako nikako ne možemo skupiti novce i trebamo zatvoriti, recimo na najgori mogući scenariju, trebamo zatvoriti ovo, onda znači da želiš da odemo negdje drugdje. Ako nam ne daš ni tamo, onda ćemo zaključiti da možda ne daš meni da to radim. Razumiješ? Na taj način nikad nismo, ne bi trebali biti vezani za to šta se događa, nego više za način na koji mi interpretiramo. A tu je jako važno druženje, da naučimo kako se to pravilno radi. Jer mi vrlo često nismo svjesni da smo vezani za nešto za što ne bi trebali biti vezani. Da zaboravljamo da je sve njegov plan, a ne naš plan. Da. A smijemo li ga, odnosno, ne znam, više ko bi mi netko, da. Moliti za, da, smijemo ga moliti, ali da onda mu dati u ruke. Da, uvijek to, ali neka bude volja tvoja. Smijemo što ga, zapravo u vedama je rečeno, sam Krišna kaže, čak i ako imaš hrpu materialističkih želja, daj mi pare, daj mi auto, daj mi se, šta god, ili da imaš želje za oslobođenjem, ili za da drugima bude bolje, koje god da želje imaš, njega traži. Jer je naglasak na njega traži. Jer onda se s njim ti razgovaraš, s njim si u kontaktu i konačno ćeš se promijeniti. Čak i ako tražiš Mercedesa, ali ako moliš Boga, vremenom
nećeš više tražiti Mercedesa zato što si bio u kontaktu sa Bogom i on te pročistio. Znaš, jednostavno si bio potušen i tvoje želje se promijenile. Tako Bog kaže. Koju god želju da imaš od mene traži, ja ću ti je ispuniti ili ne ispuniti, ali ćeš kroz odnos sa mnom se pročistiti. Tako da... Konkretno, smijem ja moliti za svoje zdravlje, povedamo, jel? Dobro je, može, ali znaš, kad već imaš znanje, onda kaže ovako, Bože, neka moje tijelo bude tvoj hram, da te mogu bolje služiti. Daj da te mogu bolje služiti, daj mi više služenja. A to znači zdravlje, naravno, ako te boli koljeno i ne možeš hodati, da nećeš moći doći na predavanje. Na taj način ćeš ga ili u kuhinju s nama pomoći, na taj način ćeš ga manje služiti. I onda ako te koljeno boli i već mjesec dana kod kuće, nisi mogla vamo doći, onda možeš reći, Bože, ja bih stvarno voljela doći u klub, tamo sa dečkima i curama služiti, baš imam potrebu da te služim. A ako je to tvoja želja, molim te, pomozi mi da izliječim koljeno. Ali onda treba isto tako moliti, ali ne daj mi da izliječim koljeno samo tako, daj da nešto naučim, zašto me to koljeno boljelo? Ne daje on nama bolesti bez veze. To je ono što moja prva knjiga govori. Da. Točno postoji razlog zašto je određena bol prisutna. Koja emocija želi izaći van, koja tvoja trauma i tvoja iluzija želi izaći van i biti promijenjena. Ne? Tako da nije da on tebi, pa Bože, zašto mi sad ne daješ noge da mogu hodati, sad bi mogla ići vama i tamo. Da, on ima drugi plan za tebe. Njemu je važniji tvoj karakter nego tvoja postignuća u ovom svijetu. Čak i ako su pobožna. Tvoj karakter je njemu puno važniji. A druga knjiga govori o tome kako postići idealan taj duhovni karakter. To su sve vježbe koje nas vode ka tome. Tako da. Znanje je tu. Izvoliš. Ostavite nešto pitanje za sutra. I sutra je predavanje. Reci. Kult slobode, robutovništvo. Je li to karakteristika našeg razdoblja, našeg doba ili jedno nužno perioda života, ljudskog života, kako kažu, ovo pubertet. Buntovništvo. Da, to je za materijalni svijet prirodno. Za materijalni svijet je prirodno i posebno za ovo dobu u kojoj mi živimo. Prije, u prijašnjim dobima, ljudi nisu razmišljali na taj način da će svoju slobodu ovo, nek se bojali toga. Bojali su svoje slobode i su znali, šta ja znam, ja ću napraviti nešto krivo za sebe i za svoju obitelj, radi ja slušam ono koje je iznad mene. Gospodara svoga imati. Gospodara imati je čovjeku bilo uvijek dostojanstvo. Služiti nekoga, slijediti nekoga. Gospodara, bilo da je to kšatrija, neki gospodar, znači feudalac, neki princ, neki kralj, neki šta god da je to. Ili svećenstvo služiti, ili tako nešto. Ali služiti nekog iznad sebe. Ja, to je bilo. A u ovom dobu što više napredujemo u Kali Jugi, u ovom demonskom dobu, to više imamo taj... Pa više kako se države ocijepljuju, sve samo se komadaju, svako hoće biti kralj, imati svoja pravila. Mi nećemo kao vi imati... Svako hoće biti svoj kralj. I to je konačno bunt, to konačni bunt prema Bogu. Ja hoću sam upravljati sa svojim životom. Ja bih htio biti gospodar univerzum. To me konačno moderna znanost ide. Da uspijemo zagospodariti materijalnim elementima, tako da mi možemo raditi od ovog materijalnog svijeta što god je nas volja. To je ono, takav izazov za materialiste. Zamisli da uspijemo kontrolirati onaj najsitniju česticu u materijalnom svijetu i onda možemo mi raditi sa ovim svijetom što god mi hoćemo. Kako da ne? to bi bio pakao, da. Ok, hvala vam. Kako? Ako su svi kao svjesni Krišne, zašto mi onda to bio pakao? Da, ako su svi polubogovi, ali onda to ne bi bio materijalni svijet, onda bi to bio duhovni svijet. Razlog zašto je ovo materijalni svijet je zato što se tu nalaze duše koje ne žele Boga služiti nego sebe i žele eksploatirati, kontrolirati materijalnu kreaciju za svoje osobno zadovoljstvo. To smo svi mi. I mi se oporavljamo od te bolesti, mi se liječimo od te žutice. Ne? Tako da materijalni svijet je namijenjen za te duše, duše koje ne žele tako živjeti, ne dolaze u materijalni svijet. Činjenica da smo u materijalnom svijetu je da smo žestoko prekršili Božji zakon, a to je da služimo njega, da slijedimo njega, a ne sebe. Ok, vidimo se sutra, ako možete doći.